naučile letiti, sad će ona doći, ti probaj da uloviš. Evo je. Daj. Čekaj sad da se... Ovo ime, gospoda, na nebesma, ovo si velika. Koja to bi bilo, šta sad uvoti prijetka? Ovo je insekt. Uvoti pun kljun, uvoti, ja sam gledala pun kljun, ovdje je insekata čovjek. Znumiješ, muva i koje čega, razumiješ to.